iz Katekizma Katoličke crkve broj 411. Kršćanska predaja vidi navještaj novoga Adama koji svojom poslušnošću sve do smrti na križu preobilno ispravlja Adamov neposluh. Povrh toga, mnogi su crkveni oci i naučitelji u toj ženi najavljenoj u protoevanđelju prepoznali Kristovu majku Mariju kao novu Evu. Ona je prva i na jedinstveni način uživala pobjedu nad grijehom koju je Krist izvojevao. Bila je očuvana izuzetom od svake ljage istočnoga grijeha i kroz cijeli svoj zemaljski život, posebnom Božjom milošću, nije počinila nikakav grijeh. Jedna od pjesama u liturgiji glasi: Gospodine, rosom svoje milosti izliječi rane naše bolesne duše, da bismo, potiskujući zle želje, u suzama žalili svoje grijehe. Milost liječi rane grijeha u našoj duši. Ona usklađuje našu ljudsku volju s božanskom kroz ljubav prema Bogu. Prosvjetljuje naš intelekt kroz vjeru i naređuje strastima naš istinski cilj, podvrgavajući ih razumu. To je lijek za cijelo naše biće. Nema ništa bolje na svijetu nego biti u milosti Božjoj. Neki bi se ljudi mogli zapitati, ako je Božja milost tako moćna, zašto nema odlučujući učinak na ljude? Ponovno se susrećemo s otajstvom ljudske slobode. Milost prethodi, priprema i izaziva naš slobodni odgovor. Ona odgovara na duboke čežnje ljudske slobode, poziva na njezinu suradnju i vodi slobodu prema njezinu savršenstvu, ali ne prisiljava našu slobodu. Onaj koji te je stvorio bez tebe, neće te spasiti bez tebe, rekao je sveti Augustin. Kako kaže papa Franjo, nikada ne bismo trebali zaboraviti da je ova bitka slatka, jer dopušta da se radujemo svaki put kada Gospodin trijumfira u našim životima.